Bog svima, ja sam Erik i pozdrav svima koji prate Hrvatski Eurovizijski klub. Evo, za sebe mogu reći da sam jedan jednostavan, optimističan dečko koji mu je cijeli život na neki način obilježila glazba. Pa evo, mogu reći da pripreme za Doru zapravo jako dobro napreduju. Uz samu Doru imam još jedan projekt, a to je naravno moj album. Isto tako singlovi koji izlaze prije albuma, tako da sad trenutno stvarno imam puno snimanja, puno proba, puno fotkanja i svih tih stvari koje, znači, inače se dešavaju prilikom izlazaka pjesama, tako da sve u svemu je vrlo naporno, ali moram priznati da mi je to... Nije toliko teško, zato znam da će ishod sigurno biti dobar. Pa evo, moja pjesma je zapravo možda netipična eurovizijska, nije baš ono klasična pjesma kakva inače prolazi na Euroviziju, no imam velike nade u nju, mislim da je dobra, da je, eto kako kažem, drugačija. Puno truda je uloženo u nju, jer sam većinu stvari zapravo radio sam. Tako da nadam se da će se ljudima to stvarno dopasti. Što se tiče samog scenskog nastupa, zapravo idem prema nekom minimalizmu, jer stvarno mislim da je pjesma dovoljno jaka i dobra da se može u minimalističkom smislu prikazati na najbolji mogući način. Moja najdraža pjesma s Dore, mislim da bih mogao reći da je to prošlogodišnja pjesma zapravo od Mije Negovetić, When It Comes To You. Ta pjesma mi je stvarno super i jako mi je žao što ne pobjedala, jer mislim da bi postigla stvarno jako, jako dobar uspjeh na samoj Euroviziji. Što se tiče najdraže eurovizijske pjesme, mislim da ne mogu izdvojiti baš jednu kam je najdraža. Ima ih naravno više. Jedna od najdražih mi je definitivna Euforija iz 2012. Heroes iz 2015. A od naših, ajmo reći, balkanskih, mislim da su mi najdraže Molitva od Marije Šerifović i Nije ljubav stvar od Željka Joksimovića. Što se tiče planova u budućnosti, imam svoj studijski album kojeg možete već preorderati 29.1. Sam album izlazi u travnju, a u periodu do travnja moći ćete popratiti singlove koje ću objavljivati. U tim singlovima bit će zapravo i ova pjesma sa Dore, pa napravit ćemo i video spot za nju, tako da svakako i to popratite. Album ima 11 pjesama koje sam radio većinom sve sam, tako da nadam se da će vam se svidjeti. A za budućnost planiram još jedan album, naravno već sam počeo raditi pjesme. Pošto sam eto tako muzikalno hiperaktivan, počeo sam raditi pjesme i za taj idući album. A naravno, javite mi feedback kako vam se sviđa album jednog dana kad izađe na društvenim mrežama. Možete me pronaći sve po svud, uvijek sam prisutan, pa eto, zato nadam se da će vam se svidjeti. Hvala svima što ste gledali ovaj kratki intervju sa mnom. Hvala ekipi iz Eurovizijskog kluba koja me pozvala zapravo da prisustvujem. Nadam se da će vam se svidjeti moja pjesma sa Dore i siguran sam da ćemo se opet susresti negdje. Eto, hvala svima i pozdrav!